zato jer smo upravo dogovorili sa predstavnicima strukovnih udruga, dali su svoje predstavnike u radnu skupinu i kao što smo i najavili, idemo u finalizaciju cjelovitog zakona o umjetnicima i obavljanja umjetničke djelatnosti. Ja bih podsjetila da je SDP-ova vlada 2002. godine smanjila taj koeficijent, bila na 0,35, da ga je HDZ-ova vlada 2004. povećala na 1,2, da bi u okviru kriznih mjera bio spušten na 0,8. Sada kada su se ispravljali pojedini segmenti tog zakona iz tog kriznog vremena, ispravljen je i ovaj koeficijent. On obuhvaća opet 1400 umjetnika, međutim ono što sam puno puta rekla, posebno za vrijeme COVID-a, pokazalo se da jedan veliki broj umjetnika djeluje izvan tog sustava, da nije uopće zaštićen, da nema nikakvu zaštitu i upravo zbog toga je važno donijeti cjeloviti zakon koji će cjelovito pogledati one umjetnike koji samostalno obavljaju djelatnost, koji su obuhvaćeni pravom na uplatu doprinosa i koji nisu. Čula sam da je na tom prosvjedu, informirala sam se s obzirom da smo imali sjednicu vlade, iskazana određena skepsa o tome da će naša vlada nešto napraviti za umjetnike, pa bih ja samo podsjetila da smo, da sam zatekla budžet za kulturu na 0,56, da je sada 1,37. Da smo odmah od prve godine mog mandata počeli redovito objavljivati na vrijeme rezultate financiranja kulture, što je najvažnije za stabilnost i za sigurnost onih koji rade u kulturnom sektoru, dakle sve se objavi u prethodnoj godini i sljedeću godinu, da smo pokrenuli izravne potpore u sve ono što se do tada radilo za vizualne umjetnike, za plesne umjetnike, da smo povećali sve naknade koje idu izravno samostalnim umjetnicima i u tom smislu moram reći da mi je jako licemjerno da je ovu temu, ne kažem, ovaj prosvjed je legitiman, pojedinci koji misle da trebaju zastupati stavove umjetnika, neka ih iznose, uostalom i sama sam najavila da će se ti koeficijenti uređivati i korigirati, međutim krajnje je licemjerno da nam tu temu diže platforma Možemo, koja je u gradu Zagrebu dočekala ožujak da bi objavili rezultate financiranja za ovu godinu. A umjetnici ne mogu raditi ako nemaju sredstva. Pa onda ja mislim uvijek i na svakoj temi da svatko treba napraviti ono što može i što mu je u nadležnosti i u tom smislu najavljujem da ćemo zajedno sa predstavnicima strukovnih udruga donijeti prijedlog cjelovitog zakona i ja se nadam značajno unaprijediti status svih onih koji samostalno obavljaju djelatnost. To nije samo pitanje koeficijenata, to je pitanje uređenja poreznih olakšica, dodatnih potpora, sigurnosti onih koji su freelanceri i tako.